Broj 4, Bošnjaković Ivan. Broj 7, Mišević Maju. Broj 8, Lišćević Dami. Broj 9, Horvat Ivica. Glavni sudac iz Donjeg Miholjca. Prvi pomoćni sudac je Lacović Ivan, također iz Donjeg Miholjca. I drugi pomoćnik je gospodin Ljugović Manuel iz Črnkovaca. Delegat današnjeg susreta je gospodin Damir Blažević iz Ivanovaca Valpovački. Još tu uzeti, evo ide! Pozlijedit ćete se, pa šta radite vi? Za 7-0, Ivan Letić! Započelo je drugo polovrijeme. Idi sam! Golf pogoditi.
Jebe mi mate. Završila je današnja nogometna utakmica trećeg kola prve županijske nogometne lige između Mladosti i Ratara iz Piškorevaca. Rezultat je 8-0.